Dobar dan svima. Evo, najnovije informacije. Dakle, ništa se bitno ne razlikuje od jučerašnjih. Požar je dalje pod kontrolom. Radi se o ponovno još uvijek, naglašavam, podzemnim požarima. Nakupine koje ne možemo u ovom trenutku dohvatiti sa našim sredstvima za gašenje, oni i dalje proizvode temperaturu i gore unutar podzemnog požara. Sektorirani požar, imamo hladnu frontu oko tog požara, u ovom trenutku podigli smo snage gdje smo preventivne mjere radi zbog ovog vjetra kojeg očekujemo, a to je sjeverni vjetar u popodnevnim satima. Tijekom jučerašnjeg dana djelatnici Zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije odradili su mjerenja kvalitete zraka na području Brijesta i to na području požarišta i samog naselja, zatim na području Antunovca i na području Osijeka na većem broju postaja. Rezultati mjerenja pokazali su da je povećan broj spojeva na području grada upravo zbog meteoroloških prilika i zbog promjene smjera vjetra. Svi spojevi koji su trenutno detektirani, znači utvrđena je samo, to su preliminarni rezultati i utvrđena je njihova prisutnost. Svi rezultati će se kasnije u laboratoriju obraditi. Evo, tijeku je uzorkovanje hrane i tla, one hrane koje se nalaze na poljoprivrednim površinama koje su bile zahvaćene gustim dimom od ovoga požara. Državni inspektorat je na terenu, uzorci su uzeti i nastavit ću dalje uzimati uzorke. Poslani su na analize i po zaprimanju prvih uzoraka će se napraviti procjena rizika i komunicirat će se koje su to preporuke za postupanje, ovisno o nalazima. Prve informacije o tome imat ćemo početkom tjedna, obzirom da se analize određenih spojeva ne rade u Republici Hrvatskoj, poslani su na analize u Austriju i Njemačku i tako da ćemo tu informaciju kada će analiza biti gotova dobiti početkom ovog tjedna od Državnog inspektorata. Htio bih reći da Osječko-baranjska županija ima jako dobru suradnju sa sveučilištem Josipa Strossmayera u Osijeku. Mi kao sastavnica sveučilišta Fakulteta biotehničkih znanosti smo se uključili da pokušamo na neki način doprinijeti i pomoći rješavanju ove jedne cjelokupne ogromne ekološke situacije i rekao bih katastrofe. Naime, radi se o sljedećem da Fakultet agrobiotehničkih znanosti zajedno s Osječko-baranjskom županijom prijavio jedan zajednički projekat tipa prekogranične suradnje koja radi između ostaloga o sanaciji i skeniranju samih mikroplastike i mikročestica koje se nalaze na samome tlu. Inače, Fakultet agrobiotehničkih znanosti preko svoje centralne agrobiotehničke analitičke jedinice već dugi niz godina radi na samim pedološkim istraživanjima samog tla i teškim metalima. Ono što smo se u zadnje vrijeme počeli također baviti, radi se o samim mikroplastici i ono što je bitno i važno, da želimo napraviti jedan screen, želimo također ponuditi također sanacije samog tla, kako i u kojem načinu to što je prije moguće sanirati. Upravitelj za obrazovanje i mlade u suradnji sa stožerom civilne zaštite Baranjske županije donio je odluku da radi prevencije na vjetrove koji su najavljeni će zatvoriti određeni broj škola koje se nalaze na tom području gdje će se vjetar širiti. Pa smo donio odluku da će to biti sve srednje škole na području grada Osijeka, te osnovne škole u općinama Antunovac, Ernestinovo, Laslovo, Čepin, Vladislavci i Vuka. Može samo još pojašnjenje da je to samo za sutra, pa ćemo... Dakle, škole će biti zatvorene samo sutra, a dalje ćemo pratiti tijek događanja. Pretpostavljamo, nadamo se zapravo da neće biti potrebe za daljnjim zatvaranjem škola. Napominjemo i da u svim osnovnim školama je organizirano dežurstvo. Ja bih kratko rekao o stanju vezano za područje grada Osijeka. Dakle, sutra u ponedjeljak u osnovnim školama na području grada Osijeka neće biti nastave. Osigurat ćemo dežurstvo za onu djecu koja još nisu dovoljno samostalna da ostanu samo kod kuće, te ih roditelji mogu dovesti u školu, dakle za njih će biti tamo mogući boravak. Što se tiče utorka, sutra tijekom dana bit će održana i sjednica stožera, dakle i na temelju svih relevantnih podataka donijet ćemo odluku kako će biti stanje s nastavom u utorak i sutra će svi imati i tu informaciju.
Nadalje, što se tiče vrtića na području grada Osijeka, vrtići će raditi normalno, s tim da preporuka je, naravno, oni koji ne moraju djecu voziti u vrtiće da ih ne voze, ali pretpostavljam da je većina onih roditelja koji rade, koji nemaju gdje ostaviti svoju djecu, dakle, svi vrtići će raditi u tom smislu normalno i svi roditelji mogu svoju djecu ostaviti u vrtićima.